Ja sam Mirjana Milijašević, profesorica, rekonektivni iscijelitelj iz Rovinja. godine bila sam na seminaru kod doktora Erika Perla. U Zagrebu je bio gostovao u Hrvatskoj prvi puta. On je doktor kiropraktike. On je ustanovio, radeći sa svojim pacijentima, da se nešto čudno događa kad on usmjeri ruke prema njima. Svi su govorili, samo tako nastavite, vi radite pravu stvar, vi iscjeljujete. On je onda to počeo primjenjivati na više ljudi i napisao je knjigu Iscijelite druge, iscijelite sebe. Kad sam bila na seminaru kod doktora Erika Perla, iscjeljivali smo jedni druge, vidjeli smo da je to istina, da energija stvarno djeluje i ja sam se počela baviti iscjeljenjem. Za rekonektivni tretman gospođe Mirjane Miljašević saznala sam od moje majke i zaintrigiralo me zato što su te gobe koje gospođa liječi i mene je mučilo. Manjak energije, pad imuniteta, loše spavanje, nemir, strah, nervozu, narušeno samopoštovanje. Rekonektivno iscjeljenje je iscjeljenje pomoću svemirske energije. Dovođenje svjetlosti informacija na zemlju je ujedno i iscjeljenje. Ova sila posjeduje vlastitu inteligenciju, ona točno zna što nije dobro u našem organizmu i liječi sve redom po hitnoći. Ova energija liječi na daljinu isto kao na blizinu, to je isto kao struja. Udara na drugom kraju kao i tu. Mnogo liječim na daljinu sa svim zemljama svijeta. Engleskom, imala sam i iscjeljenja sa Finskom, Holandijom, Njemačkom, Austrijom, kod nas sve republike bivše Jugoslavije. 3 godine već radim, imala sam dosta iskustva, dosta pacijenata, sve pozitivno, puno sam bolesti iscijelila i mnogim ljudima sam pomogla. Meni je samopouzdanje naglo naraslo, dobila sam energiju, tu životnu radost, spavala sam kao beba, nikakva nervoza, nikakvi strahovi, sve je nestalo prvim tretmanom. I svaki tretman to je sve jače i jače izraženije bilo. Stvari su krenule kao da sam ja upravljala situacijama. Nakon trećeg tretmana kao da je cijeli svijet moj, metaforički rečeno, ali stvarno je. Kvaliteta života je poboljšana, međuljudski odnosi su puno iskreniji, znači sve dobre stvari, više pozitive ima, znači sve dobro dolazi u moj život. Tretmani rekonekcije su gotovo uvijek ugodni. Svatko doživi iscjeljenje, neko prije, neko kasnije. Veselija, energičnija, ljepše spavam, više se družim, kao da je neko ubrizgao energiju života u mene i samo me pokreće. Energija liječi sve. Kod energije nema ograničenja, niti u dobi, niti u zanimanju,
imala sam i pacijente od 1 godine do 90. Znači, dob nije bitna. Nema mjesta tuzi, nema mjesta bolovima, nema mjesta ničem što je bilo prije tretmana.